Purpurele već neko vrijeme ne sjaju u svom punom sjaju. Purpurelaši teško dolaze do adekvatne pomoći oko čišćenja otpada, pa je do sada taj teret bio isključivo na njihovim leđima. Pa ništa, ono, s obzirom na ove epidemiološke mjere i kako je određeno, poslije ponoća ljudi svaje koji u splitskim Bačvicama morali naći neko mjesto jeli, gdje će se poći druži poslije ponoća. I počelo se događati da se ovdje skuplja stvarno ogroman broj ljudi, ono, preko 1000-1500 ljudi svaki dan. U zadnjih 20 dana je to kulminiralo, pa smo jeli, ono, napravili apel, jeli. U biti poslali smo jeli, neke dopise, ne bili morali promijeniti situaciju koja do sad nije bila tako, ali ovo je u zadnje vrijeme katastrofa, pa smo se angažirali da riješimo nešto. Osim banjskog otpada koji uništava izgled, ali i reputaciju jednog od najljepših mjesta u gradu, problem pravi i otpad unutar mora. A kako bi se s čišćenjem cijelog prostora što prije efikasnije krenulo, morali su nabaviti i posebne pumpe koje su, kako kažu na Purpurelu, sami financirali. Problem je li općenito čišćenja Purpurele, s obzirom da je prvi šaht jeli, odakle se voda može crpiti ispred katedrale, onda je bilo sa tim maningama, sa cijevima jeli, koje se dovode. Do tu bio problem, uvijek je bila operativa problem, onaj mali autić jeli, što dolazi ne može pokriti jeli, takav posao. I onda smo mi ko purpurelaši, mislim uvijek je to spadalo, vam reći, na naša leđa. Jeli. Nismo se mi ni žalili ni ništa, ali onda dok je to bilo dva put jedno da se opere, pa je ok, jeli, sad je ono došlo do situacije gdje je eskaliralo, nismo ni mogli jeli, pokriti se s aparaturom koju smo imali. I onda smo na kraju jeli, onaj, odlučili njima pisa za neku jeli, ono, pomoć da se nešto izorganizira. Da situacija na Purpureli nikako nije bajna pokazuje velika količina otpada, ali i stakla koji se svakodnevno nalazi na jednom od najljepših mjesta na svijetu. Kako kažu, do rješenja bi trebalo doći sutra, a Purpurela bi ponovo trebala zasjeti u svom punom sjaju. Pokušali smo kontaktirati Marka Ivekovića, direktora Čistoće, koji je bio voljan istupiti pred kamere s novim planovima u vezi rješenja problema, ali iz grada Dubrovnika nisu mu dali dozvolu za izjavu. Znate što, došli smo, mislim, ne mogu reći da su nas odbili ili da nisu htjeli ili nešto, jeli, ali situacija je bila takva. Do sad uopće mi nismo jeli, imali takvu vrstu razgovora, jeli, takve hitnosti, ja moram reći, jeli, zbog situacije što se događa. Baš smo danas i dobili neku povratnu informaciju da se možda i Čistoća organizirala, jeli, da će oni sa svojom nekom pumpom dva puta tjedno jeli, onaj, pokri to, mi da pokrijemo isto svaki taj drugi dan i to će biti super. U neformalnom razgovoru od Ivekovića smo saznali kako će od sutra rješenje problema biti jasno izloženo, te kako će Purpurela ipak dobiti nove potrebne pumpe i preuzeti taj teret na sebe. Problem je staklo u biti najveći, jeli, prolije se tu alkohol, jeli, to manje više, samo ono, kad se ta stakla slomio se boce, čaše, ljudi kupuju u butigama, pripreme se prije ponoća, kupe alkohol, dođu ovdje poslije ponoća, zabavljaju se, to se slomije. Je li do takvog scenarija trebalo doći i zašto ovaj problem nije riješen ranije, teško je komentirati. Ono čemu se svi nadaju je da će Purpurela uskoro dobiti adekvatnu pomoć i ponovo biti ona stara s razglednice.